Svi smo mi slični, naša srca žele vjerovati da postoji rješenje za svijet. Imamo nadu u ljude, ali ako nismo pažljivi, možemo se povrijediti. Nažalost, mnogi zlonamjerni ljudi povremeno će nam preći put. Obratite pažnju na znakove i klonite se takvih ljudi. Vjerojatno ste upoznali nekoga tko je istinski okrutan, tko povređuje osjećaje drugih bez kajanja i iskorištava tuđe slabosti. Ponekad su ta ponašanja toliko suptilna da ni ne shvatimo da imamo posla s lošom osobom. Neki ljudi će uvijek pokušati da vas osjećaju krivima za neku situaciju ili će se pretvarati da vas vole u vašem prisustvu, ali će govoriti loše o vama iza vaših leđa. Važno je biti pripremljen jer ponekad stranci će pokušati narušiti vaš mir, ali drugi put to će biti ljudi iz vaše vlastite porodice. Porodica je Božji blagoslov, u to nemam sumnje, ali nažalost neki ljudi snažno teže ka lošijoj verziji sebe. U današnjem videu pokazat ću vam 10 znakova da imate posla s lošom osobom i šta trebate učiniti kada vam takvi ljudi pređu put. Prije prvog znaka, pobrinite se da ste pritisnuli like dugme ako volite učiti o životnoj mudrosti. Ako je moguće, napišite ovo, ljudi žele da vas vide dobro, ali nikada bolje od njih. Ovo je čista istina. Krenimo s prvim znakom. Zadovoljstvo u tuđoj boli. Zli ljudi osjećaju zadovoljstvo kada vide da drugi pate. Ako poznajete nekoga ko se čini da se raduje tuđoj boli, poput smijanja ili osmijeha kada vidi nekoga u teškim trenucima, to je jasan znak da imate posla s lošom osobom. Ovo ponašanje pokazuje potpuni nedostatak empatije i može dovesti do štetnih situacija koje su stvorili za vlastito zadovoljstvo. Zamislite kolegu koji, umjesto da ponudi pomoć kada ste preopterećeni, smije se vašim poteškoćama ili prijatelja koji se šali na račun vaših osobnih problema umjesto da ponudi podršku. Ovi stavovi otkrivaju okrutni karakter. Takvi ljudi mogu čak namjerno izazivati loše situacije za druge samo da bi imali zadovoljstvo vidjeti nekoga kako pati. Također mogu širiti tračeve i stvarati sukobe, sve kako bi vidjeli reakcije ljudi i uživali u haosu koji su izazvali. Prepoznajte ove znakove rano i distancirajte se od onih koji pokazuju ovu vrstu ponašanja kako biste zaštitili svoje emocionalno zdravlje i dobrobit. Potreba za kontrolom vašeg života. Zli ljudi su izuzetno kontrolirajući. Osjećaju se nelagodno i nemoćno ako ne kontroliraju svaki aspekt svog života i života onih oko sebe. Učinit će sve što je moguće kako bi osigurali da se stvari događaju prema njihovim željama i zlorabe moć ako ne naiđu na otpor. Zamislite šefa koji inzistira na pregledavanju svakog detalja vašeg rada, ne zato što želi pomoći, već zato što mora imati potpunu kontrolu, ili prijatelja koji uvijek odlučuje gdje ćete ići, što ćete raditi i s kim, bez uzimanja u obzir mišljenja drugih. Ovi stavovi pokazuju opsesiju kontrolom koja može biti gušeća. Takvi ljudi mogu također manipulirati situacijama kako bi održali kontrolu, stvarajući rigidna pravila ili koristeći emocionalnu ucjenu. Klasičan primjer je partner koji stalno prati gdje ste i s kim razgovarate, ne iz brige, već iz potrebe da dominira vašim životom. Ova potreba za kontrolom nije samo iritantna, već može biti opasna. Takvi ljudi često koriste svoju moć za iskorištavanje i zlostavljanje drugih. Prepoznavanje ovih ponašanja i postavljanje jasnih granica je od suštinskog značaja za zaštitu vaše neovisnosti i emocionalnog blagostanja. Ako primijetite da neko pokušava kontrolirati svaki aspekt vašeg života, poduzmite korake da se distancirate i povratite svoju autonomiju. Čudan osjećaj kada ste u njihovoj blizini. Jedan od najjasnijih znakova da imate posla s lošom osobom je osjećaj čudnosti u njihovoj blizini. Možda se osjećate umorno, nemirno ili jednostavno neugodno u njihovom prisustvu. To bi mogao biti vaš prirodni instinkt koji vas upozorava da nešto nije u redu. Zamislite da ste na porodičnom okupljanju gdje se svi zabavljaju, ali postoji jedna osoba koja vas uvijek čini napetim i nelagodnim kada je u blizini. Čak i ako ta osoba ne čini ništa direktno prema vama, njihova sama prisutnost dovoljna je da izazove osjećaj nelagode.
to može ukazivati da ta osoba ima negativnu energiju ili zlonamjerne namjere. Drugi primjer je kolega koji vas čini anksioznim ili istrpljenim svaki put kada vam se približi. Možda ne možete tačno odrediti što nije u redu, ali vaše tijelo i um kao da prepoznaju da nešto nije kako treba. Ove senzacije ne treba ignorirati. Naši instinkti često prepoznaju signale koje naša svjesna um ne može percipirati. Ako stalno osjećate nelagodu u nečijem prisustvu, ovo je upozorenje da ta osoba možda nema dobre namjere. Obratiti pažnju na ove osjećaje i dati im važnost može vam pomoći da izbjegnete štetne situacije i očuvate svoj unutarnji mir. Nedostatak odgovornosti. Zli ljudi nikada ne preuzimaju odgovornost za svoje postupke. Uvijek krive druge kada nešto pođe po zlu i vole igrati ulogu žrtve. Ne priznaju svoje greške i tjeraju vas da se izvinjavate zbog njih. Zamislite kolegu koji napravi grešku na važnom projektu. Umjesto da prizna grešku, brzo će uperiti prst u vas ili nekog drugog iz tima, govoreći da je krivica na svima osim na njima. To ne samo da stvara toksično radno okruženje, već vas i čini da se osjećate nepravedno okrivljeni. Drugi primjer je prijatelj koji stalno upada u nevolje i umjesto da prihvati da su njihovi izbori doveli do tih situacija, uvijek krive druge. Ako zakasne na sastanak, krivi su promet ili neko drugi koji ih je zadržao. Ako nešto krene po zlu u njihovom životu, nikada ne gledaju na svoje postupke, već uvijek nađu način da okrive druge i igraju ulogu žrtve. Takvi ljudi su također stručnjaci u tome da vas osjećate krivima zbog njihovih grešaka. Manipuliraju situacijama tako da na kraju vi se izvinjavate za nešto što nije ni vaša odgovornost. Ovo je emocionalno iscrpljujuće i može erodirati vaše samopouzdanje s vremenom. Prepoznavanje ovih ponašanja ključno je za održavanje vašeg mentalnog i emocionalnog zdravlja. Ljudi koji nikada ne preuzimaju odgovornost za svoje postupke mogu vas uvući u ciklus krivnje i manipulacije. Učenje da prepoznate i distancirate se od ovih ljudi je od suštinskog značaja za očuvanje vaše dobrobiti. Navika laganja. Zli ljudi imaju užasnu naviku stalno lagati. Lažu za svoju korist i često lažu samo iz zabave ili kako bi manipulirali drugima. Ne cijene vaše povjerenje ili prijateljstvo, prioritizirajući samo svoje interese. Zamislite kolegu koji uvijek izmišlja priče o svojim postignućima na poslu, preveličavajući ili čak fabrikirajući činjenice kako bi se istakao ili onog prijatelja koji kaže da nije mogao doći na vaš događaj jer je bio bolestan, ali otkrijete da su bili negdje drugdje i zabavljali se. Ove laži nisu samo nepoštene, već pokazuju potpuni nedostatak poštovanja prema vama i drugima. Lažljivci često koriste svoje laži kako bi manipulirali situacijama i ljudima. Na primjer, partner koji laže o svojim osjećajima ili namjerama kako bi vas držao pod kontrolom ili stekao prednost u svađi. Također mogu izmišljati tračeve ili širiti dezinformacije kako bi izazvali sukobe među prijateljima ili kolegama, sve iz zabave ili kako bi imali neku korist. Ove laži mogu biti male i na izgled bezazlene u početku, ali s vremenom erodiraju povjerenje i štete odnosima. Ako neko stalno laže, čak i o trivialnim stvarima, to je jasan znak da ta osoba ne poštuje vas i spremna je žrtvovati vaše povjerenje da bi nešto dobila. Prepoznavanje i suočavanje s ovim lažima je od suštinskog značaja za održavanje zdravih odnosa. Ako shvatite da neko stalno laže, važno je procijeniti utjecaj te osobe na vaš život i razmisliti je li moguće održati povjerljiv odnos s njima. Iskrenost je temelj svakog čvrstog odnosa, a ljudi koji stalno lažu ne mogu ponuditi taj temelj. Odsutnost kajanja. Zli ljudi ne osjećaju kajanje za svoje postupke. Nikada se ne osjećaju krivima zbog negativnog utjecaja koji imaju na druge. Kada ih suočite, manipuliraju situacijom kako bi vas natjerali da sumnjate u svoju percepciju stvarnosti. Zamislite kolegu koji prisvaja zasluge za vaš rad, a kada ga suočite s time, ne pokazuje kajanje. Umjesto toga, pokušava opravdati svoje postupke govoreći da to ne biste postigli sami ili da vam je samo pomagao da zablistate.
Ovakvo ponašanje pokazuje potpuni nedostatak empatije i kajanja, otkrivajući duboko sebičan i manipulativan karakter. Drugi primjer je prijatelj koji stalno iznosi zlonamjerne ili povrijedljive komentare. Kada pokušate razgovarati o tome kako ti komentari utječu na vas, oni se smiju i kažu da pretjerujete ili čak sugeriraju da ste previše osjetljivi. Ovo ponašanje ne samo da pokazuje nedostatak kajanja, već također pokušava iskriviti vašu percepciju stvarnosti, natjerajući vas da sumnjate u svoje osjećaje. Ovi ljudi su majstori u okretanju situacije. Ako ukažete na grešku ili štetno ponašanje, brzo postaju žrtve, natjerajući vas da se osjećate loše što ste pokrenuli to pitanje. Ova emocionalna manipulacija je jasan znak da osoba nema iskreno kajanje za ono što radi i više je zabrinuta za zaštitu svoje slike. Prepoznavanje odsutnosti kajanja je ključno za zaštitu vašeg emocionalnog zdravlja. Ljudi koji ne osjećaju krivnju za povređivanje drugih mogu nastaviti ponavljati ova štetna ponašanja, znajući da neće biti stvarnih posljedica za njih. Identifikacija ove osobine i postavljanje jasnih granica je od suštinskog značaja za zaštitu sebe i održavanje zdravih odnosa. Ako neko stalno pokazuje nedostatak kajanja, važno je razmotriti distanciranje od te osobe kako biste očuvali svoju dobrobit. Okrutnost. Neki zli ljudi preferiraju djelovati otvoreno i okrutno. Mogu biti agresivni, povređujući druge riječima ili djelima, i uživati u tuđoj patnji. Nedostatak empatije i sposobnost namjernog nanošenja bola su karakteristične osobine ove vrste osobe. Zamislite kolegu koji ne oklijeva iznositi zlonamjerne ili ponižavajuće komentare pred drugima. Mogu ukazivati na vaše nedostatke ili ismijavati vaše ideje tokom sastanaka, ne da bi ponudili konstruktivnu kritiku, već da bi vas demoralizirali. Ovo ponašanje ne samo da uništava moral grupe, već također stvara toksično i represivno radno okruženje. Drugi primjer je prijatelj koji se šali na račun vaših nesigurnosti ili osobnih problema, znajući da vas to povređuje. Mogu vas ismijavati zbog nečega što ste podijelili u povjerenju, a kada vide vašu reakciju, čini se da uživaju u vašoj patnji. Ovaj nedostatak empatije i uživanje u tuđoj boli su jasni znakovi okrutne osobe. Ovi ljudi također mogu djelovati agresivno i verbalno i fizički. Partner koji vas redovno vrijeđa ili fizički zlostavlja pokazuje otvorenu okrutnost. Namjera iza ovih postupaka je povrijediti i kontrolirati, pokazujući potpuni nedostatak poštovanja za tuđe dostojanstvo i dobrobit. Prepoznavanje okrutnosti u nekome je od suštinskog značaja za zaštitu vaše emocionalne i fizičke integriteta. Ljudi koji su otvoreno okrutni nemaju obzira prema osjećajima drugih i mogu uzrokovati duboku i trajnu štetu. Postavljanje granica i distanciranje od ovih ljudi je ključno za osiguranje vaše sigurnosti i mira. Ako se suočavate s okrutnošću, ne oklijevajte potražiti podršku i poduzeti korake za zaštitu sebe. Upozorenja prijatelja i porodice o karakteru loše osobe. Ako vas prijatelji i porodica upozoravaju na nečiji karakter, važno je ozbiljno shvatiti ta upozorenja. Možda su svjedočili toksičnom i štetnom ponašanju u prošlosti. Ne ignorirajte ove znakove, jer ono što se dogodilo njima može se dogoditi i vama ako niste pažljivi. Zamislite da počnete izlaziti s nekim novim, a ubrzo vaši najbliži prijatelji i porodica izraze zabrinutost. Spominju da ta osoba ima povijest manipulacije i nepoštovanja u prethodnim vezama. Može biti teško prihvatiti ove kritike, posebno ako ste emocionalno uključeni, ali je ključno pažljivo slušati te zabrinutosti. Drugi primjer je kada započnete novi posao i vaši kolege brzo vas upozore na određenog nadzornika. Pričaju priče o tome kako taj nadzornik često iskaljuje frustracije na podređenima, stvarajući napeto i demotivirajuće radno okruženje i nikada ne preuzima odgovornost za svoje greške. Ove priče nisu samo tračevi, već upozorenja zasnovana na stvarnim iskustvima koja vas mogu spasiti od bolnih situacija. Ova upozorenja od ljudi bliskih vama su dragocjena jer dolaze iz vanjske i nepristrane perspektive. Vaši prijatelji i porodica žele najbolje za vas i nemaju ništa za dobiti obmanjujući vas.
Ako vas nekoliko ljudi upozorava na istu osobu, to je jak znak da trebate biti oprezni. Lako je ignorirati ili umanjiti ova upozorenja, posebno ako vas osoba u pitanju trenutno dobro tretira. Međutim, prepoznavanje i razmatranje tih zabrinutosti može vam uštedjeti mnogo problema u budućnosti. Ako neko stalno pokazuje toksična i štetna ponašanja, vjerovatno će se ta ponašanja ponoviti i s vama. Ozbiljno shvatite ova upozorenja i pažljivo promatrajte ponašanje te osobe. Ako primijetite znakove manipulacije, okrutnosti ili nedostatka odgovornosti, razmislite o distanciranju prije nego što postane previše teško. Vaši prijatelji i porodica mogu vidjeti crvene zastave koje vi, usred situacije, možda ne prepoznajete. Vjerujte im i zaštitite se od potencijalne štete. Prezir. Jedan od najgorih oblika emocionalne manipulacije od strane loše osobe je prezir. Ovi ljudi čine da se osjećate inferiorno, kritizirajući vaš izgled, interese, snove i bilo što drugo što mogu. Ne dopustite tim ljudima da promijene vašu percepciju o sebi. Zamislite partnera koji stalno kritizira vaš izgled, ukazujući na vaše fizičke mane kao da su neoprostivi nedostaci. Mogu reći stvari poput, mogla bi biti privlačnija ako... Ili, zašto se ne oblačiš bolje? Ovi komentari nisu konstruktivni i oni su okrutni i dizajnirani da umanje vaše samopouzdanje. Drugi primjer je prijatelj koji se izruguje vašim interesima i strastima, umanjujući vaša postignuća i snove kao da nisu vrijedni poštovanja. Mogu se smijati vašim ambicijama ili interesima, čineći da se osjećate glupo zbog toga što slijedite svoje ciljeve. Ovakav prezir ne samo da povređuje, već i čini da sumnjate u sebe i svoje sposobnosti. Ovi ljudi koriste prezir kao alat emocionalne kontrole, slabeći vaše samopouzdanje tako da ovisite o njima za validaciju i prihvaćanje. Žele oblikovati vašu samopercepciju prema vlastitim interesima i željama, bez poštovanja prema tome tko ste stvarno. Ne dopustite tim ljudima da manipuliraju vašom samoslikom. Vi ste vrijedni i zaslužujete biti tretirani s poštovanjem i obzirom. Ako vas neko stalno umanjuje, to je jasan znak da ta osoba nije zainteresirana za vašu emocionalnu dobrobit. Zaštitite se tako što ćete se distancirati od onih koji stalno pokušavaju da vas umanje i tražite odnose koji promoviraju vaš rast i sreću. Zlostavljanje životinja. Zlostavljanje životinja je jasan znak loše osobe. Okrutnost prema životinjama može ukazivati na dublje probleme u nečijem karakteru. Ako znate nekoga tko se ponaša zlostavljački ili zanemarujuće prema životinjama, razmislite o distanciranju od te osobe. Zamislite susjeda koji često zlostavlja svog psa, vičući na njega i udarajući ga bez razloga. Ovi postupci ne samo da uzrokuju patnju životinji, već također otkrivaju nedostatak empatije i emocionalne kontrole zlostavljača. Ovo zlostavljačko ponašanje može se proširiti na druge aspekte života te osobe. Drugi primjer je netko tko drži svoje životinje u očajnim uvjetima života, bez odgovarajuće brige za hranu, higijenu ili zdravlje. Stalno zanemarivanje pokazuje potpuni nedostatak obzira za život i dobrobit životinja pod njihovom skrbi. Ove postupke ne treba ignorirati ili umanjivati. Studije pokazuju da je okrutnost prema životinjama često povezana s nasilnim ponašanjem prema ljudima također. Važno je prepoznati ove znakove i razmotriti utjecaj bliskosti s nekim tko ima te osobine. Iako može biti teško to uočiti kada smo zaslijepljeni prijateljstvom, ljubavlju ili poštovanjem prema nekome, bitno je prioritizirati sigurnost i dobrobit životinja i sebe. Ako sumnjate da netko zlostavlja životinje, razmislite o distanciranju od te osobe i, ako je moguće, prijavite ponašanje nadležnim vlastima kako biste zaštitili životinje i spriječili buduću štetu. Ako znate druge znakove loše osobe koje ovdje nisam spomenuo, napišite ih u komentarima. Rado bih pročitao vaše mišljenje. Ako ste stigli do kraja, napišite u komentarima, dobro uvijek pobjeđuje zlo. Ako ste smatrali da su ovi uvidi vrijedni, obavezno pritisnite like dugme i pretplatite se za više mudrosti.